Poštovane kolege, zanima me jeste li svjesni što radite? Jeste li svjesni da pokušavate ugasiti vatru benzinom? Vi želite riješiti problem srpskog nacionalizma i ruskog utjecaja, riješiti nametanjem takozvanog građanskog, a u stvari bošnjačkog unitarizma u kojem se Srbi osjećaju ugroženo i zbog kojeg jačaju svoj separatizam. Dakle, vi pojačavate problem umjesto da ga rješavate. Ovo izvješće ide u potpuno pogrešnom smjeru. Pa zar je građanski pristup zaustavio rat u Bosni i Hercegovini? Nije. Nego Dejtonski sporazum koji podrazumijeva konstitutivnost sva tri naroda. Jednako kao i u Belgiji, u kojoj većina vas radi. Možete li si recimo zamisliti da Valonci biraju političke predstavnike Flamanaca, kao što Bošnjaci biraju političke predstavnike Hrvata. A vi hvalite visokog predstavnika Schmidta koji je glavni krivac za propast neomskih pregovora o novom izbornom zakonu. Dakle, zapamtite, jedino što može donijeti trajni mir za Bosnu i Hercegovinu je pravedan odnos među narodima.